malo. A gdje ćete vi? Kaj mi on ima govorit, pa nije mi on stari? Kad sam ja bio mali, stari ti je dva ili tri po dupetu. Pa da vidiš kak si izliječen od puberteta. Pokaži Željku kako ide napred nazad. Što sve ljudi neće izmisliti. Vi sad mislite, evo ga, milicajaca, milicajicu glupi, ili tako? Prv. Služba protokola i regulisanja države, druže. Crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet, crno-bijeli svijet. Uskoro, na Hrvatskoj televiziji.